Kurdske pešmerga snage u Iraku ponovo su zauzele nekoliko sela koja su bila pod kontrolom Islamske države. Snage su zauzela sela blizu grada Dakuk kao i dijelove regije Kirkuk koje su prethodno držali militanti Islamske države. Zapovjednici pešmerga snaga rekli su da je ofanziva izvedena zajedno sa snagama međunarodne koalicije, te da u ovoj akciji nije bilo žrtava. Predsjednik Kirgistana Almazbek Atambajev odao je počast ubijenim demonstrantima u sukobu sa policijom u gradu Aksiju, u kojem je poginulo 6 ljudi, a 20 je ranjeno. Incident je 2002. godine izazvao val antivladinih demonstracija. Grupa roditelja u Pešavaru pozvana je u policiju kako bi ih se uvjerilo da vakcine protiv dječje paralize nisu štetne za djecu. Policija je prethodno uhapsila nekoliko stotina roditelja jer su odbili vakcinisati svoju djecu, ali su vlasti nakon toga odlučile promijeniti strategiju kako bi sva djeca na kraju bila cijepljena. Bile su ovo video vijesti iz RFE zemalja.